Gitina briga. Gita je voljela biti Gita. Voljela se visoko ljuljati na ljuljačkama. Voljela je istraživati daleke divlje predjele. Kad bi otišla čak do samoga kraja vrta. Gita je bila posve sretna dok jednoga dana nije otkrila brigu. Nije to bila osobito velika briga. Naprotiv, bila je toliko mala da ju je Gita isprva jedva primjećivala, ali onda je briga počela rasti. Svakoga je dana postajala mrvicu veća. I nikako da ju ostavi na miru. Za doručkom bi piljila u nju preko kutije s pahuljicama. I još bi bila uz nju navečer dok bi prala zube. Neobično je što nitko nije vidio Gitinu brigu, čak ni učiteljica. Stoga se Gita pravila da ju ni ona ne vidi. Trudila se ponašati kao da je sve u redu, ali nije bilo tako. Briga je još bila uz nju i sprečavala ju da radi ono što voli. Gita se pitala hoće li briga ikada otići. Što ako ne ode? Što ako ostane uz nju zauvijek? Gita to nije shvaćala, ali činila je upravo ono što se s brigom ne smije. Dopustila joj je da ju zabrinjava. Briga je postala golema. Jedva je stala u blagovonicu za objedom. Zauzela bi pola školskog autobusa. I više sjedala u kinu. Gita više nije mogla ni o čemu drugome razmišljati i činilo joj se da više nikada neće biti sretna. A onda se jednoga dana dogodilo nešto neočekivano. U parku je ugledala dječaka koji je sam sjedio na klupi. Izgledao je onako kako se ona osjećala, tužno. U to je primijetila još nešto što se nadvilo nad njega. Je li moguće da je to briga? Upravo tako. Gita je shvatila da ipak nije jedina ona koja ima brigu. Imaju ih i drugi. Upitala je dječaka što ga brine, a dok joj je pričao, dogodilo se nešto veoma čudno. Njegova briga počela se smanjivati. Onda je Gita učinila upravo ono što treba učiniti kada te mori briga. Progovorila je o njoj. Dok su joj riječi nadirale iz usta, briga se smanjivala dok nije gotovo iščeznula. Ubrzo su obje njihove brige nestale. Napokon Gita je opet bila ona stara Gita. Naravno, nije to bio posljednji put da ju je morila briga. Svima se to povremeno dogodi. Ali sada, kada je naučila kako ih se riješiti, nikada se nisu dugo zadržale.